Pozdrav! Volim čitati. Zakon su knjige. Dobar dan, dobrodošli u Baby Room Book Club. Danas su s vama Marija i njena kćer Ema, koja ima 4, skoro 5 godina, i da vidimo šta ona kaže isto na ovu knjigu koju smo pročitali. Riječ je o knjizi Happiest Toddler on the Block by Harvey Karp. Recimo da je to najsretniji toddler u kvartu po mom prijevodu. Čitala sam na engleskom, pa evo kak sam otprilike ću vam sažeti i prevesti. Dakle, riječ je, donosimo savjete kako se povezati sa toddlerom. Harvey daje razloge zašto biti ambasador, a ne šef djeci. Ovaj priznati pedijatar, specijalist za razvoj djece, profesor pedijatrije na UCLA medicini i pripadnik naravno Američke akademije pedijatara. Jedan je od najčitanijih pedijatara i prevođen je na 20 jezika. I on kaže za početak da je veza između roditelja i djeteta se razvija iz godine u godinu. No faza toddlera je gotovo svakom roditelju ponekad teška. Šta ti kažeš, Ema? Ne znam. Većina danas se pokušava naći neku sredinu između fizičkog kažnjavanja i razmaženosti djeteta. No postoji još jedna negativna metoda koju mnogi pribjegavaju, a to je verbalna agresija. Znaš li što je to? Ne. No dobro, u ovoj knjizi ćemo saznati pokoju tehniku kako bi potaknuli dobro ponašanje kod djeteta, njihovo strpljenje, poštovanje, suradnju, te da smanjimo broj, naravno, tantruma, o tome i govorimo. Ja sam zainteresirana za tu knjigu iz razloga što imam još jedno dijete koje je baš u toj toddlerskoj fazi. Baby Room. Baby Room. Jedna od glavnih odgovornosti roditelja je učiti dijete dobrim manirama, strpljenju i brizi za druge, jer se mališani ponašaju kao necivilizirani prahistorijski ljudi, piše u knjizi. Jerry Seinfeld kaže da je 2-godišnjak je kao blender samo bez poklopca. Jel bi se mogla složiti s tim? Sim. Svako dijete ima jedinstvenu osobnost koja je određena njegovim temperamentom. I kada roditelj shvati djetetov karakter, pomaže u odluci kada treba maziti, a kada biti čvrst u postavljenoj granici. Iskreno poštovanje i jasna ograničenja bi bila najbolje diplomatsko rješenje svakog roditelja. Kako bi izgradili dobar odnos sa toddlerom, roditelji moraju usavršiti komunikaciju punu poštovanja i govoriti jezikom koji toddler može shvatiti. U ovoj knjizi donose fast food rule, recimo na to pravilo brze hrane. To je zlatno pravilo za komunikaciju sa osobom pod stresom. Prvo treba dopustiti ljutoj osobi da govori i ponoviti kako se uzrujana osoba osjeća, a tek onda komentirati to što je neko rekao. Kad su toddleri uzrujani, prvo ih treba pozorno slušati i to s ljubavlju. Drugo, način na koji im odgovaramo emocionalno utječe na zdravlje i dugoročnu sreću, ponekad i za cijeli život. Piše da toddleri čiji su osjećaji ignorirani izrastaju u emocionalno nestabilne osobe. Dakle, fast food rule koji bi roditelji trebali koristiti je alat za komunikaciju sa poštovanjem. Kritiziranje i loše riječi neće ništa dobroga napraviti. Radije treba naučiti djecu vokabularu i da znaju sami prepoznati i opisati kako se osjećaju kada su uzrujani i ljuti. Imaš ti tu šta za dodati? To je trebalo se mi reći što treba. Imaš pravo. Trebalo bi naučiti toddlerski jezik. Znaš li šta je toddlerski jezik? Ne. Kratke fraze, ponavljanje te ton i gestikuliranje koje reflektiraju suosjećanje. Ponekad u žaru ni ne čuju što im pričamo, ali onda gledaju lice i slušaju ton glasa. I što su nervozniji, to manje riječi treba koristiti. Koji put 1 do 2 su sasvim dovoljne. Naglašavaju kako ih ne treba ignorirati dok su uzrujani, jer im šaljemo poruku da nas ne zanimaju njihovi osjećaji. Znaš li ti što su osjećaji? Da. Što? Osjećam se kada... Kako se možeš osjećati? Jel znaš? loše i sretna toga i hrabrost. Hvala, Ema. Još jedan način iz ove knjige koji donosimo zove se semafor, koji bi nam mogao pomoći u toddlerskoj fazi. Crvenim, zelenim i žutim.
Tako je, crveno, zeleno i žuto svjetlo kao način da potičemo dobro i smanjimo loše ponašanje. Znači zeleno su sva dobra ponašanja koja podržavamo na razne načine. Žuta su ona gdje postavljamo granice i tu treba biti i razuman sa granicom. Kratak, jednostavan, nedvosmislen i dosljedan. I upravo ovo vrijeme je dobro za postavljanje granica, to toddlersko vrijeme. I koje još fali? Koje svjetlo još nismo rekli? Crvena. Crveno svjetlo su ona dijela koja krše glavna obiteljska pravila. Tu preporučuju time out, dakle vrijeme bez njihove slobode i vaše prisutnosti. A kazna, tu znači oduzeti im nešto što vole na neko vrijeme i objasniti iz kojeg razloga zbog neželjenog ponašanja. Jel ti znaš što je kazna? Kazna je kada nešto ukraš. Onda je kazna. Dobro, očito ne znaš što je kazna. Važno je biti svjestan da toddleri imaju tantrume zbog frustracije što se ne mogu verbalno izraziti. Tantrum nije pokazatelj da ste vi loš roditelj ili da imate loše dijete. Treba znati da su pikovi tantruma prema ovoj knjizi od 18 do 24 mjeseca i sa 3,5 godine. Moje dijete je više od 24 mjeseca, a manje od 3,5 godine, a izgleda mi kao da je pik neki. I sad donosi neke načine kako se tantrumi mogu spriječiti. I znaš li šta je tantrum? Dakle, kaže da bi se tantrumi mogu spriječiti tako da predvidite problem. Obično je on povezan sa umorom, gladi, iznenadnim nekim promjenama, nasiljem i nekim tenzijama u okolini. Ja bih rekla da je tu dosta istina da pokušavam uvijek to je umor i glad barem predvidjeti. Kada se dogodi, treba se povezati s poštovanjem, dakle spustiti se na njegovu razinu, ponavljati kako se osjeća, koristeći tehnike fast food rule i toddlerski jezik. Trebalo bi ih naučiti magičnom disanju i strpljenju na način da čeka svaki put sve duže. Svaki put kada mirno dočekaju nešto, ih nagradite za suradnju. Onda tehnika zeleno svjetlo ih može nahraniti kroz dan i voditi sretno i veselo kroz dan i razne aktivnosti. To svakako prevenira tantrume. Ema, imaš ti nešto za dodati? Ali što? Jesi ti sjećaš kad si imala tantrume? Da. Kako je to bilo? Grozno. A šta si radila kad si imala tantrum? Pila sam lijekove. A jesi možda plakala i bacala se po podu? Samo sam plakala. Jesi znala onda kako se osjećaš ili to nisi mogla reći? Znala sam kako se osjećam. Osjećala sam se nervozno. Kako? Nervozna? Da. Reci. Pa bila me jako bolila. Bila sam osjećaj i tuga. I što si htjela u tom trenutku? Što ti je bilo najvažnije? Najvažnije je bilo da popijem lijek. A mamin zagrljaj? Da, i maminu pusu. Pusa od Eme i Marije i to je to za danas. Bog! Baby Book Club. Slušajte nas. Knjige su zakon.